Cijen gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa kojeg ćemo u cijelosti posvetiti nogometu. Biti će ovdje govora o nogometnom klubu Osijek koji nastavlja svoju bodovnu seriju u Max TV prvoj ligi. Biće govora o reprezentaciji muškoj i ženskoj, ali prednost ipak dajemo onoj humanitarnoj strani nogometa i sporta općenito. Zato u našem studiju pozdravljam Davora Rupnika. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer tebi i tvojim gledateljima. Evo, u najkraćim crtama samo nekadašnji dugogodišnji nogometaš, kapetan NK Osijeka, prošle sezone jednim dijelom i trener NK Osijeka, prije NK Osijeka i poslije Brsk Brdo, treća HNL. Ali evo, Davore, ovdje ste, odnosno ovdje smo zajedno s našim cijenim gledateljima zbog jedne humanitarne akcije čiji ste vi inicijator, glavni organizator. Radi se o humanitarnoj akciji utakmici ili da kažemo humanitarnom nogometnom turniru koji će se održati 25. ožujka na stadionu nogometnog kluba Čepin, a sav prihod namijenjen je klinici za pedijatriju KBC-a Osijek. Recite konkretnije o čemu se zapravo radi. Evo ovako, žena i ja smo imali tu sreću da nas je Bog podario sa blizancima, doduše ranije rođenim, jel, palčićima takozvanim, i kroz te sve, kroz tu sreću opet i nađeš se tamo u toj bolnici ranije rođeni, i najviše je ostavilo na mene trag u tom svemu ponašanje tog osoblja. Znači, posebno moram zahvaliti doktorici Pušeljić, doktorici Dobrić, doktoru Bereckom, Kardumu, da ih sve ne nabrajam tamo, sestrama Ines, Nevenki i dalje, koliko ljubavi, koliko brige, koliko svaki dan nasmijani. Ipak je to mali šok za sve kad su to djeca od nekih 600 do 1300, 1400 grama. I onda je šok, a oni su stvarno tu da utješe, da kažu lijepu riječ, i to me potaklo da pokušam maksimalno pomoći. Hvala Bogu, evo, djeca se odlično razvijaju, prošli su tu fazu, ali i dalje u razgovoru sa doktoricom Pušeljić, voditeljicom klinike za pedijatrijsku neurologiju i općenito klinike za pedijatriju, odlučili smo pomoći. Imaju aparate. Nogometaši najmanje što mogu napraviti da se skupe i okupljate cijelu lepezu poznatih nekadašnjih imena, da se okupite i privučete ljubitelje nogometa da napravite nešto ono što vi najbolje znate, a kažem, sport je uvijek bio u službi humanosti, ne samo u ovom slučaju. Pa slušajte, ja igrati ili nešto eventualno tako ne mogu niti. Jedino kako sam mogao pomoći, to je animirati ova poznanstva koja imam kroz život što sam stekao. Zato sam odlučio uz pomoć, i tu mu moram zahvaliti, jer koliko sam ja organizator, toliko je on pripomogao. To je Miroslav Bičanić koji je doveo humane zvijezde Hrvatske ovdje. To su Drele, Slaven Knezović, Grof, jel, Luka Vidović, pa igrači Stanić, Strupar, Jurčić, Vlaović, Bičanić, Vukoja, ko će sve doći još ćemo vidjeti, ali u turbo izdanju. Kod nas sam pokušao napraviti isto jednu, tako da ekipu da probamo što više pomoći. Znači, bit će tu igrača od Krpan, Babić, Smoje, Grnja, Malovan, Vranješ, Vujica, pa do lokalnih gospodarstvenika, političara. Ja se nadam da će ministar Vrdoljak doći. Izbornici bi trebali biti župan i gradonačelnik. Tu su još čelnik HDSSB-a Vulin bi trebao nastupiti. Karalić iz županije, Damir Kramarić iz HDZ-a, tako doktori Berecki i Borzan, tako pokušali smo sve okupiti, vaše kolege Keller, Mihić, Žec, Lončarić, Štef, Jeršek. Nisam htio ići na neko nogometno ili previše, nego jedno općenito, svi koji možemo pomoći, znači da pomognemo. Našao sam i arhitekta za to, tako da se jedno skladište pretvori u jedan objekat, tako da bi bilo funkcionalno za neurodijagnostiku
djece, da se što prije vrate u svoje obitelji u normalnom, da tako kažem, kao ona djeca koja su rođena u terminu. I to do sada nema i po svemu tome bi bilo najbolje u Slavoniji i Baranji, tako da bi okupljali ovaj cijeli ovdje dio tu neurodijagnostiku uradili. Evo, ja bih za moje kolege iz režije samo da pogledamo i ovaj telep. Ovdje to je humanitarna akcija, znači za KBC Osijek, klinika za pedijatriju u Hutlerovoj 4. Žiroračun je otvoren kod OTP banke, bit će još vremena, ali evo, čuje se već iz ovoga što ste rekli da ste okupili, tako da kažem, respektabilan krug i nogometaša, ali tu su i glumci, umjetnici, pjevači, političari, svi koji mogu pomoći. U stvari, ovaj poziv na vrijeme, nadam se, još ćemo u ovim emisijama i u našem programu govoriti o tom spektaklu, možemo slobodno reći, sa jednom humanitarnom crtom, ali eto i poziv svim ljudima dobre volje da se priključe nekim svojim prilogom, donacijom, sudjelovanjem, dolaskom, kupovanjem ulaznice. Evo, poziv svima. Pa jasno, poziv je svima. Kad sam krenuo u to nabrajanje, tu svakako prvo i osnovno moram spomenuti isto tako gospodina Tolja, koji maksimalno pomaže predsjednika nogometnog kluba Osijek. Moram spomenuti upravu nogometnog kluba Čepin, na čelu s kojim sam ja kontaktirao gospodinom Berakovićem, sportskim direktorom, općinu Čepin. Za Čepin sam se odlučio, pošto sam odrastao tamo, najbolje godine proveo u Čepinu. U Čepinu ljudi izuzetno vole nogomet. To je bila prva misao voditelja, nema utakmice da Čepin ne gleda 300-400 ljudi. Zna se koliko su vezani i zato odabrali smo Čepin. To će biti jedan humanitarni turnir, da tako kažem, gdje će i Čepin dati jednu svoju ekipu, znači Humane zvijezde Čepina, Humane zvijezde Osijeka i ono glavno Humane zvijezde Hrvatske 03. Oni jesu udruga za pomoć i to je jedna velika gesta svih njih, posebno kažem opet Miroslava, koji jednom mjesečno idu po cijeloj Hrvatskoj, igraju i Osjećani za njih i ja sam nekad uključen kad su u Slavoniji, igraju, isto se odazivamo i kažem, to je ono najmanje što možemo učiniti za tu djecu i pomoći na taj način. Kažem, bit će još vremena za spomenuti i pozvati sve sudionike, gledatelje, ljubitelje nogometa na tu akciju. Evo, dotakli smo se u nekoliko navrata NK Osijeka, vaš klub u kojem ste proveli gotovo cijeli život, osim one inozemne karijere. Bili ste, evo, protekle sezone nakratko i trener NK Osijeka. U tim kriznim razdobljima ste bili, nažalost, eto, u tom dijelu nekolicine domaćih mladih trenera koji su, da tako kažem, izgoreli u tom natjecateljskom žrvnju. Kako sad gledate, evo, NK Osijek, prije tri kola je stigao jedan iskusni trener Ivo Šušak i nešto se pokrenulo na bolje. Kako općenito gledate, eto, pratite sva zbivanja u HNL-u, pa tako i u gradskom vrtu? Pa slušajte, normalno da mi je srce puno. Osijek je moj klub, moje cijele obitelji, živimo svi za to i normalno da mi je izuzetno drago. Što se tiče samog trenera i kad sam počinjao karijeru, moj prvi intervju sa gospodinom Keržom sam spomenuo da mi je to jedan od uzora koji bi želio kopirati. Što se tiče ponašanja, autoriteta i svega ostalog, to je prije svega jedan veliki gospodin Šušak. Nisam uopće sumnjao u njegov uspjeh, bez obzira što je tako naprasno, i izuzetno mi je drago što je to sve na ovaj način krenulo. Normalno, nadam se da i znam sigurno da ni njega neće uspavati, da će sigurno vratiti Osijek tamo gdje mi svi želimo i gdje mora biti, među 3-4 kluba u Hrvatskoj. Evo, ja bih molio isto kolege iz režije da pogledamo nakratko aktualnu tablicu Max TV prve Hrvatske lige nakon 23. kola. Evo, malo ljepše izgleda nego prije tri tjedna kad je Osijek potonuo na samo dno. Kako gledate ovaj rasplet? Evo, u tri kola Osijek je osvojio 7 bodova i već su se izigle 5 bodova prednosti ispred posljednje plasiranog Zadra i 3 boda ispred Istre. Kako gledate? Slušajte, nisu to neke velike prednosti, da se razumijemo, ali kažem opet, poznavajući Ivu, on sigurno neće dozvoliti nikakvo opuštanje. Ja čvrsto vjerujem da ćemo mi dobiti Hajduka u sljedećem kolu, u nedjelju. Mislim da je u nedjelju utakmica, koliko sam gledao. U nedjelju 15 sati. Isto kad igra i Bijelo Brdo, kad mi igramo, pa ja im želim sreću i nadam se da ćemo nastaviti u tom ritmu. Kažem, opet još jednom ponavljam, nisu razlike prevelike i mora se nastaviti u ovom ritmu.
Evo, vi ste spomenuli smo već i Brski iz Bijelog Brda, treća HNL, iz godine u godinu zasučate ponovo rukave, imate ponovo cijelu lepezu novih igrača, mladih, ponovo borba iz početka za Gornji dom treće HNL. Slušajte, ne vrijedi se žaliti. Svi treneri, bez obzira koja je liga, znaju da je to rudarski posao, da je to veliki napor, tu nema žaljenja, to je jednostavno odljev igrača, je normalan, pogotovo u ovim. Ono što veseli, to je da taj odljev koristi. Znači da je taj odljev koristi evo i Cibali gdje Jako Filipović igra, koristi Osijeku gdje Borna Barišić igra trenutno fenomenalno. Promovirali pa su vam možda malo i zamjerili nešto, ali evo prepoznali ste. Slušajte, prije 4 godine kad je on došao iz omladinske škole NK Osijeka, odmah se vidjelo da posjeduje talenta. Trebalo je rada, on taj dio ima, radne navike ima izuzetne i uopće nije bilo sporno. Malo su se ljudi smijali kad sam prije 2 godine govorio da je prvo ligaški igrač, kad sam preuzeo NK Osijek, isto je bilo priča, pa sam rekao da je sigurno reprezentativni potencijal, sad se i to potvrđuje i ostalo kažem i mislim da mu ova igra od gospodina Šuška sa punom slobodom i otvorenim cijelom stranom i prostorom izuzetno odgovara i da će on iz utakmice u utakmicu biti samo bolji. I kažem, to je ono za čeg se radi i zbog čega ti je srce puno. Nisu ta prva mjesta, niti gospodin Vukoviću, kad x puta predsjedniku koja je alfa i omega Bijelog Brda, kad pričamo, njemu su takve stvari najdraže. Kad igrač uspije, kad se javi, kad se vidi, znači, ja mislim da svi ti amaterski klubovi isključivo postoje zbog takvih stvari, a manje zbog nekih rezultata i ostalog. Na taj način i pristupamo. Teško je raditi, evo, prošle godine otišlo ljetos 5 igrača iz prve ekipe, sad je otišlo 5. Puno je teže stalno nadoknađivati i pogotovo zato što kvaliteta nogometaša je sve tanja i tanja, ali evo nekako uspijevamo, radimo i ja se nadam da ćemo opet imati, mislim da ćemo opet imati igrače za prvu ligu i to je ono što tjera svaki dan na novi trening i nove obaveze. Evo, Davore, za sam kraj večerašnjeg razgovora ponovno ćemo se vratiti u ovoj humanitarnoj utakmici, tom humanitarnom turniru 25. ožujka. Još ćemo, kažem, spominjati to u našim emisijama. Da ponovimo, evo, mogu bi reći još jednom da pogledamo i taj račun i o čemu se zapravo radi. I, kažem, poziv na ovu jednu humanu akciju da svi pomognemo, eto, klinici za pedijatriju Kliničkog bolničkog centra u Osijeku. Slušajte, to je najvažnije. Najvažnije je da to nije za Davora Rupnika, to je za vijeke vjekova, za grad Osijek, za svu djecu, bez obzira godište koje imamo. Sutra to može biti naš unuk, sin, nebitno, kažem. I zato sam se odlučio na ovo, čisto kroz poznanstva i poticaje. Evo, nabrao sam sada tu sitno, ne bih volio da preskočim, pošto tu u ekipi Humanih zvijezda Osijeka ima dosta gospodarstvenika i ostalih koji će pomoći, koji su spremni pomoći. Ne bih nabrajao pojedinačno da nekoga ne zaboravim, ali svako ko dođe vidjet će tamo. I kažem, bitno je to druženje, poslije toga ćemo organizirati jednu večeru, čisto tako da se je zbog jednog kontakta, zbog jednog druženja. I ja se, koji su došli, koji će doći iz daleka. Jasno, da im se zahvalimo na najmanji mogući način, a koliko imamo sada nekih razgovora i dogovora, mislim da bi te humane zvijezde Osijeka trebale postati tradicija, da bi upravo, već imam upite iz drugih gradova da dođemo odigrati, isto tako uveličavamo, što mi je izuzetno drago svaki puta se odazvati na takvu akciju bilo kojeg karaktera kad je humanost u pitanju. Evo, sigurno smo da će ta akcija uspjeti. Davore, hvala puno na gostovanju u Sportikos. Hvala i vama. Evo, cijenjeni gledatelji, mi idemo dalje s nogometnim temama. Kao što smo rekli, NK Osijek je u Kranjčeviću u Zagrebu zabilježio još jednu pobjedu uvjerljivu 4:0. Pa pogledajte što smo zabilježili u razgovoru sa pomoćnim trenerom Ive Šuška, Vladom Bilićem.
Gospodine Bilić, čestitke za još jednu dojemljivu partiju nogometaša Osijeka. Otišli ste u Kranjčeviću s određenom dozom optimizma, rastućeg samopouzdanja, ali eto, mora se priznati da nitko od navijača se nije mogao nadati ovako visokoj i uvjerljivoj pobjedi 4:0 nad Zagrebom u Zagrebu. Pa prije svega hvala na čestitkama. To nam je bila ujedno i prigoda da ove dvije utakmice koje smo odigrali kod kuće sasma solidno, da to potvrdimo i u Kranjčevićevoj, gdje objektivno je bilo i razloga za to, jer naša momčad je djelovala samouvjereno. U početku utakmice do duše bilo je malo i sreće, Zagreb je imao neke prigode. Međutim, kad smo poveli 1-0 i kako je utakmica odmicala prema svome kraju, mi smo izgledali sve bolje. U poluvremenu kod rezultata 1-0 za nas nismo tražili da to čuvamo, nego obrnuto, tražili smo da momčad ide prema naprijed i da pokušamo postići još koji pogodak, što se i dogodilo, i niko sretni od nas. I na svu sreću napadači su se probudili, oni uglavnom zabijaju golove. Evo, punim pogodkom se pokazao i povratak Aljoše Vojnovića nakon 8 godina u svoj matični klub, u svoj grad, u Osječki gradski vrt. Nakon dobrih igara, jednog pogodka Splitu, evo, hat-trick Aljoše u Kranjčevićoj za eto, visoku pobjedu 4:0. I kao što ste rekli, napadački red je konačno proradio. Pa hvala Bogu da se to i dogodilo. Aljoša Vojnović je sigurno za Osijek i dimenzija više, što se i pokazalo u ovim utakmicama. Mislim da smo mu na koncu pronašli pravu poziciju, doduše on je igrač koji može igrati na više mjesta, ali u špici je postalo i vidljivo da je dobar tandem zajedno sa Peroševićem. I naravno da se momčad konsolidirala i kvalitetno držimo raspored, kvalitetno izgledamo i polako dobivamo, čini mi se, i na širini, tako da imamo i igrača na klupi koji mogu vrlo dobro odgovoriti zahtjevima ako kojim slučajem nešto neštima. Evo, moram vam podsjetiti da ste u više navrata bili samostalno i prvi trener seniorske momčadi NK Osijeka, ali se vratimo u 95. godinu, znači puna dva desetljeća, kada ste počeli sa Ivom Šuškom, bili ste njegov prvi suradnik i za vrijeme njegovog drugog mandata, evo, gospodin Šušak kad je po treći puta preuzeo prije tri kola kormilo bijelo-plavih, on je očekivano i logično, čini se, vas ponovo uzeo za prvog svog stručnog suradnika. Pa prije svega mi smo prijatelji, imamo slična razmišljanja na nogomet, hvala Bogu njegovim dolaskom da je u svim segmentima kluba došao do poboljšanja, digao je na jednu višu razinu, iskusan i provjeren stručnjak. Naša suradnja nije upitna, kažem prije svega toga što slično gledamo nogomet, a moje je da pomognem svom klubu u svakoj situaciji. Evo, gospodin Šušak je došao, prodrmao malo i svlačionicu zajedno s vama i drugim pomoćnikom Tihomirovom Rudežom koji ste prionili poslu. Probudili, eto, momke u zadnja tri kola, dvije pobjede, jedan neodlučeni kući sa Dinamom. Znači, u tri kola 7 bodova i što je još impozantnije, gol razlika 9:1, što je unazad nekoliko sezona bilo nezamislivo za napadačku učinkovitost Osijeka. Pa rekao sam, Ivo Šušak je izuzetno ozbiljan trener, on je jednostavno donio jednu dimenziju više svojom predanošću i ozbiljnošću rada, dobro je reagirala momčad na taj rad, stabilizirala se, držimo dobro raspored, uistinu impresivna gol razlika u tri utakmice, zabiti 9 pogodaka, što me izuzetno veseli, primili smo samo jedan pogodak. Sigurno da ćemo pokušavati što je duže ostati tako mobilni i ustrajati na tome, međutim moramo biti i oprezni nakon ova tri kola, sigurno da trebamo euforiju stišati, dolazi nam ozbiljan suparnik Hajduk i sve učinite da uz pomoć naših navijača koji će sigurno se okupiti u većem broju da pokušamo dati sve od sebe i da pokušamo napraviti dobar rezultat. Evo, do prije tri kola je to izgledalo vrlo pesimistično, mislim surovo realno, ali evo, sa ovih 7 bodova Osijek se izdignio, više nije na samom dnu prvenstvene ljestvice, iza su Istra i Zadar, čini se da će se u tom trokutu, možda tu još i Belupo, još je i puno bodova u igri, još je 13 kola. Kako vidite taj rasplet? Pretpostavljam da isto kao i vaš šef Ivo Šušak idete kolo po kolo. Pa upravo tako, ne treba gledati predaleko, utakmicu po utakmicu rješavati. Ružno je bilo prije samo tri kola, momčad Osijeka bila je na posljednjem
mjesto. Sada već imamo nešto komotniju situaciju, već imamo 5 bodova više od posljednjega i to je dovoljno da momčad vrati jedan mir, jedno samo pouzdanje. Međutim, ima 13 kola do kraja, puno bodova je u igri. Sam raspored je takav kakav je, moramo igrati sa svima do kraja. U jednom dijelu čak od 5 utakmica imamo 4 gostovanja, tako da bit će tu još igara. Evo, vratimo se prvom sljedećem suparniku, Splitski Hajduk, koji eto proživljava jednu krizu. Stanko Poklepović je ponovo dobio tamo priliku na klupi Hajduka. Hajduk je evo protiv Zadra gubio 2-0 na polju, da u prvo poluvrijeme uspio se izvući, eto, spasiti se te blamaže. Eto, ali Zadar je uhvatio bod, ali Hajduk je uvijek Hajduk. Pa sigurno da jedna kriza postoji u Hajduku, ne bih ulazio u njihove probleme, vodimo brigu o sebi. Međutim, konačno Hajduk je institucija i sigurno da se neće doći Osijek predati, ali to je nama motiv više protiv dobrog Hajduka da mi pokušamo ili da nastavimo sa ovim kontinuitetom koji smo do sada ostvarili. Evo, atmosfera je po povratku iz Zagreba sigurno bila jako dobra. Vi ste se vratili sa ekipom, šef je ostao još u Zagrebu zbog nekih poslovnih obaveza. Atmosfera u Slačionici eto, raste iz kola u kolo, iz dana u dan. Jednostavno bio je to ugodan i lijep povratak iz Zagreba. Poslije utakmice Ivin prijatelj Žara nas je počastio sa večerom gdje je bilo uistinu prava atmosfera. Na koncu kad pobjediš 4-0 u gostima, onda je uistinu ugodno putovati. Evo za kraj ponovo poziv navijačima koji su vas pratili u Kranjčeviću i poziv za eto sljedeće kolo u Gradski vrt stiže Splitski Hajduk. Još jedan veliki susret, nadamo se i dobra izvedba bijelo-plavih. Sigurno da ova pobjeda će ili već dobro je odjeknula i nadam se da će biti prije svega dobro vrijeme i da će naša kohorta doći u što većem broju i ostali dio naših navijača. Mi jednostavno nemamo pravo, što rekao bih, zabušavati, mi moramo ostaviti srce na terenu, dati sve od sebe, a rezultat, Bože moj, moramo se nadati da će nakon takvog pristupa biti povoljan za nas. Hvala puno i sretno. Hvala i vama. Poštovani gledatelji, u nastavku ponovo nogomet i ja sa radošću u našem studiju pozdravljam veliku legendu Splitskog Hajduka, ali nogometa s ovih prostora širih, gospodina Ivana Gudelja, dobro večer i dobrodošli. Hvala lijepo, dobro večer i naravno pozdrav svim vašim gledateljima Osječke televizije. Svi poznavatelji nogometa svojih prostora vrlo dobro znaju vašu karijeru, ali evo moramo se u kratkim crtama dotaknuti ovih mlađih koji su čuli za vaše ime. Legenda Splitskog Hajduka, nažalost bili ste kapetan bivše Jugoslavije, igrali ste na svjetskim prvenstvima, bili u idealnim momčadima svjetskih prvenstava, igrali kupu UEFA, igrali velike utakmice i onda sa predugovorom ili ugovorom u džepu Real Madrida, velikog Real Madrida, ste naprasno prekinuli karijeru već u 26. godini u napunu snage. Evo, kako se sad u kratkim crtama prisjetiti tih dana? Pa evo, vjerujte mi, ovo što ste nabrojali, vrati se nazad u te igračke dane zapravo. Budući da sam ja sad u jednoj situaciji napisane knjige, pa radim promociju zapravo ne same knjige, nego životne moje priče koja ima dva životna puta, ova koju ste vidjeli do 26. godine kao igračka karijera i poslije 26. godine naprasno prekinute karijere, zapravo taj drugi dio mi je puno nekako drži, jer jednostavno ovaj dio kao da se nikad nije dogodio sad iz ove situacije. Ali evo, kad ste već spomenuli, jednostavno to nije bilo lako u tom trenutku u 26. godini, jer znamo da prije u vrijeme ex-Jugoslavije da se nije moglo ići vani prije 28 godina, zapravo negdje godinu dana mi je falilo zapravo da je potpišen ugovor s Real Madridom i dogodilo se naravno sudbinski da je to bio naprasan prekid karijere. Uvijek to i spominjem i govorim, kad imate praktički kao dječaku koje se svi snovi mašte ostvare, do 26. godine budete kapetan Hajduka, kapetan reprezentacije Jugoslavije, imate ponude najvećih, najboljih kluba u Europi, u jednom sekundi zapravo se život okrenete, imate sve ispred sebe i zbog naravno bolesti jednostavno prekinete tu karijeru, zapravo ostanete sami i morate u tom trenutku pronaći jedan put u kojem ćete opet biti praktički zadovoljni, naći jedan put kojem ćete dalje živjeti i zapravo van nogometne karijere nije to jednostavno. Mislim da sam ja i taj drugi dio koji apostrofiram zapravo i govorim,
da kad je čovjek u takvim teškim situacijama, pogotovo kad je u pitanju bolest, onda je to najteže. Zapravo u toj situaciji kad se meni dogodilo, naravno dogodilo se nešto najteže, kad sam govorio hepatitis. O bolesti, hepatitis B. I zapravo ono što je mladom čovjeku i nogometašu zapravo najteže, da ne može više igrati nogomet. I zapravo to su dvije situacije koje, ali ajmo sad reći, ok, nogometni vijek i život, ja sam ga doživljavao sa strašću, ali jednostavno u tom trenutku se dogodila bolest, kako čovjek iz te situacije može pobjeći? Nikako, sa sobom to nosite, ali morate naći situaciju ponovo, da izićete iz te situacije. Na kraju moja život poslije 26. godine, mislim da je opet bio, zapravo došao je situacija da bude pozitivna. Ja sam uspio na kraju pobijediti bolest. Konačni uspio... novi nogometni smisao. To je poruka koju šaljem naravno i mladim ljudima, i ljudima koji su zapravo i bolesni, kojima je teško, koji su u depresiji, da iz ovakvih životnih priča, jer znamo kad je čovjek dođe u situaciju da je bolestan, da ljudi nerado pričaju o bolesti, da od toga bježe, da ne dijele tu situaciju jer ona teška sa drugim, to možemo reći da je to stigma. Znamo da je to stigma, jedna emocionalna, socijalna izolacija zapravo i bojanje one osobe koja je bolesna u sredini u kojoj živi. I zapravo ja sam sretan da sad na kraju, kad sam uspio i pobijediti bolest, kad sam uspio doživjeti jednu preobrazbu i katarzu u smislu drugog dijela mog života puta za 26. godine, da mogu jednostavno i sa svojim porukama i pričama olakšati onim ljudima koji hoće čuti nekoga koji je prošao te teške situacije, da čuju takve poruke i da na kraju iz tih takvih i ovakvih priča i poruka da ljudi nađu tu jednu pozitivnu snagu i energiju, da im može biti lakše. Ja se našao u vjeri, znači u vjeri u Boga. Jednostavno ne razmišljam o onim ljudima koji ne vjeruju, svaki ima pravo na opredjeljenje, ali zapravo ja tu crpim jednu izuzetnu duhovnu snagu koja me oplemenjuje, koja mi daje jedan motiv za dalji život. I u tom smislu zapravo šaljem poruke svim onima kojima je teško, a pogotovo i mladim ljudima, posebno njima mi je posebno drago govoriti. Zapravo mlad čovjek, kad je mlad, misli da mu nitko ništa ne može, da je pun snage, ne sluša nikoga, i zato je jako bitno da jednostavno i oni shvate i čuju iz ovakvih situacija i priča, naravno od roditelja, profesora, ako su športaši, od trenera, i naravno iz ovakvih priča da jednostavno nađu koliko toliko vremena da probaju shvatiti da i taj dio i način njihovog življenja u perspektivi nađe na jedan pravi i pozitivan put. Evo, ostatak svog sportskog puta, odnosno da kažemo taj drugi sportski nogometni život, uglavnom ste posvetili upravo mladima. U kratkim crtama, okrenuli ste se trenerskom pozivu, završili ste, diplomirali ste na Kineziološkom fakultetu, stekli ste sve potrebne trenerske licence i da kažemo da ste vodili mnogo, da kažemo sve mlađe selekcije hrvatskih nogometnih reprezentacija. Jedan ste, ako kažemo, među najdugovječniji ili najdugovječniji izbornih mlađih uzrasta u cijeloj Europi. Puno ste generacija izabrali, odgojili, izbacili. Evo, kažemo, trenutno ste na funkciji instruktora HNS-a za nogometno središte Split. A evo, recite, da spomenem samo u kratkim crtama, da ste izbacili, kažem, mnoga imena od Luke Modrića preko ovih sad najsvježijih snaga, da kažemo, Mateja Kovačića, Alena Halilovića, mnoge te generacije. Kako sad gledate na to? Eto, vi ste ih uputili u taj nogometni svijet, oplemenjujući vjerojatno i svoj cijeli taj intimni i nogometni život. Pa evo, jedno pitanje koje ste mi uputili, puno bi vremena treba reći, jer ja mogu reći da sam s ponosom vodio nacionalnu selekciju do 17 godina i 19 godina kratko, pa i malo, čak par utakmice i u 21, zapravo punih 18 godina, do prošle godine. Tako da sam ja praktički u Hrvatskom nogometnom savezu počeo i kao instruktor, gdje sad obnašam funkciju trenutno instruktora Heneza za središte Split, i do prošle godine to mi je bila dodatna dopunska funkcija izbornika ovih selekcija. Zapravo ja sam počeo negdje 97. godine, praktički od ulaskom Ivice Olića, ako govorimo prvi put, do sada evo Alena Halilovića, Mateja Kovačića, zapravo generacije koje sada 95% čine A selekciju. Ja mogu reći da sam zahvalan da sam bio dio tog sustava koji je djelovao kontinuirano i dugo,
I mislim da mogu reći da je to praktički jedini ispravan put za nekakav kvalitet. A to je kad imate izrađen sustav zapravo da se to kratkotrajno ne mijenja. I mislim da je to na taj način funkcioniralo i zato evo ova sadašnja selekcija zapravo je ona temelj praktički toga svega i toga rada ukupno, naravno sustav gdje smo djelovali, znači i direktori reprezentacije od Martina Voselca do instruktora 5 na razini Hrvatske, plus treneri koji rade u klubu s mlađim dobnim uzrastima, to posebno treba apostrofirati na način da oni zapravo rade, oni su intenzivisti, zapravo to su ljudi koji su praktično od jutra do mraka sa tim klincima, koji imaju nedjeljnu utakmicu, a nisu adekvatno ni plaćeni. I zapravo to je ono da treba njima odati priznanje, jer su oni praktički rade u bazama, ne samo nositeljima kvaliteta klubova kojima rade treneri, to su, govorimo o nositeljima kvaliteta koji su prvoligaški klubovi na cijelom Hrvatskoj, ali govorimo o bazama gdje se događaju u malim klubovima, malim sredinama, gdje je praktički ti veliki nogometraž koji je sada svjetske klase u reprezentaciji, naravno od Modrića, Mandžukića, uzima njih za primjer, su oni praktički nositelji i oni su u trenutnoj svjetske klase i oni su potekli iz malih sredina, zapravo zato su zaslužni znači i treneri koji rade, a mi smo naravno izbornici, instruktori koji smo praktički pozivali, oplemenjivali, zapravo vodili ih kroz sve utakmice međudržavne i prijateljske i turnire i kvalifikacije za prvenstvo Europe i prvenstvo Europe i svjetska prvenstva, zapravo gdje su oni kroz taj sustav praktički došli sad u situaciju, nisu oni došli jedanput, nego oni su stvarani u procesu, jer proces je dugotrajan proces stvaranja nogometaša, to je od primarne selekcije 7-8 godina do praktički prve ulaska u seniore, već je to pomaknuta granica, sada je čak i 16-17 godina, pa to je taj proces koji ide. Ono što treba reći da mi je i posebno zadovoljstvo, zapravo ne da smo mi samo nogometni učitelji, govorimo o mlađim dobnim uzrastima, nego mi moramo i pedagozi biti, jer znamo da praktički od rasta i razvoja dječaka, praktički od dječaštva do praktički adolescencija, do samog sazrijevanja, put je znači dječaštvo, predpubertet, pubertet, pa onda adolescencija, zapravo u tom dijelu postoje rast i razvoj. Ti mladi ljudi koji dolaze i do samog znači rasta i razvoja kroz motorički sustav, naravno je ovaj dio koji se mora obrađivati i na samo psihološkom planu, tako da jednostavno na nama je bilo, a posebno mi je to bilo drago, zapravo da sam prošao i taj proces i evo, jednostavno sam u tom dijelu zahvalan. I ono što bih rekao kad je u pitanju i sami proces stvaranja trenera, govori i osobno u samom primjeru, mogu reći da sam ja počeo vrlo mlad kao trener seniorski momčadi, onda sam došao u situaciju rada s mladim dobrim uzrastima i mislim da jednostavno i stvaranje trenerskog kadra, iako je danas i trend da bivši veliki igrači odmah dobiju prigode, to je kad su veliki sustavi. Onda vi dođete i kao trener koji nije prošao nešto, a bio veliki igrač, onda vi u velikom sustavu ipak imate i velike igrače, imate logistiku, imate sve ono što je potrebno da možete napraviti rezultat. Kod nas je to sasvim malo drugačija situacija. U nas kad se dobije prigode, jer mi govorimo o trendu praktički koji rade veliki sustav, onda damo šansu mladom treneru ovdje, onda ga potrošimo kratko, umjesto da ga sačuvamo, da ga praktički stvaramo. I stvaranje trenerskog kadra i trenera je dugotrajan proces. Znači isto do 10 godina i više. Stvaranje nogometaša isto je 10 godina i stvaranje športskog djelatnika isto traje puno. To ja sve govorim o kontinuitetu i sustavu. Evo, čim ste spomenuli domaće vode, ja bih zamolio kolege da pogledamo još jednom aktualnu tablicu HNL. Znači prije ove izborničke višegodišnje karijere, koju ćete zasigurno i nastaviti prije ili kasnije. Vi ste počeli kao trener, dobili ste kratku priliku voditi vaš Hajduk, tako da kažem, vodili ste kratko Zadar, bili u Austriji. Kako gledate na ovu tablicu? Ponovo je Dinamo praktički neuhvatljiv, Hajduk je u krizi. Kako gledate? Liga 10 čini se daje rezultate sve više i više upravo zbog sazrijevanja tih mladih igrača. Ja sam apsolutno za Ligu 10 i to su uvijek govorio. Ja sam u Austriji bio trener prvoligaša Forve Štajard prije puno godina kao mlad trener. Oni imaju Ligu 10 godina austrijska ili četvrokružna. Mislim da evo, ovo je pravi pogodak jer je koncentracija i kvalitetnih klubova. Dinamo je apsolutni, predominira hrvatski nogomet zapravo dugo godina. Rijeka se izdigla u jedno izuzetno organiziran i pravi klub, ono ima veliku tradiciju.
praktički ima jednu momčad koja je u kontinuitetu u Europi pokazala kvalitet. Naša liga je odlična, ja ne bih govorio o ligi manjka kvaliteta, nego naša liga je praktički stvorila i ove nogometaše koji igraju sad i u A selekciji. Zapravo prije je bilo nemoguće, u početku su obično igrali većinu igrača koji su igrali vani ili koji su otišli, ali sad se naravno događa da zapravo igraju igrači koji i participiraju igraju u našoj ligi. Lokomotiva je tradicionalno, zapravo evo, kontinuirano u vrhu hrvatskog nogometa. Hajduk je rezultatski u krizi. Mislim da Hajduk ima nešto što, ja moram reći, jer to je klub koje sam odigrao i svoj cijeli vijek. Mislim da će on doći u onu situaciju u kratkom razdoblju, sad je trenutno kriza rezultata i mislim da će navijači su uvijek tu, bez obzira, to je pokazatelj da Hajduk je jedan veliki, veliki klub. To je odnos navijača prema klubu izuzetan, poseban, bez obzira. Kad bi usporedio Rangers jeli, u Škotskoj, jeli, gdje je klub koji je bio u četvrtoj ligi, koji ima 30.000 navijača, koji je bilo u četvrtoj, sad su u drugoj ligi, pa jednostavno to je ono, bez obzira na koji možete biti čak i niži rang natjecanja, ali to je odnos tih navijača koji je poseban, daje draž svem onome da možete biti u kratkom razdoblju jedan pravi klub. Borba za opstanak će biti velika. Ono što mogu da mi je drago za Osijek, budući da je meni i poslije Splita, moram da sad često Osijeku, da mi je Osijek jedan poslije Splita najdraži grad, da mi je posebno drago da se Osijek izigrao. Osijek je ono što je kolega Rupnik rekao, da Osijek zaslužuje da bude među prva četiri kluba i u kontinuitetu i da bude stalni član, praktički sudionik u natjecanju Europe zapravo, i ja mislim da će to uspjeti. Evo, Ivo je dolaskom kolege Šuška, koji je ovaj treći put tu pokazao, evo, ova tri kola, da Osijek ima izuzetno, sad je dobru momčad, da evo se trgnio i da vjerujem da će Osijek i ostati u prvoj ligi. Evo, cijenjeni gledatelji, mi ćemo otvoriti naš telefon. Pozivni za Osijek je naravno i dalje 031. Naš broj je 400-022. Nazovite ako imate neko pitanje, komentar za našeg gosta Ivana Gudelja. Evo, spomenuli ste Osijek, da podsjetimo, 80. godina prošlog stoljeća, ali nije to tako davno. Bili ste na služenju vojnog roka u bivšoj državi ovdje u Osijeku. Vi ste zavoljeli Osijek, Osijek vas. Ali evo da spomenemo isto, da malo isprepletemo ove sportske i umjetničke niti. Vaša čerka Ivana je ovdje diplomirala na Umjetničkoj akademiji u Osijeku. Ona je glumica, eto, Hrvatsko narodno kazalište u Osijeku, i eto, kad god možete, ulovite priliku da posjetite Osijek i svoju čerku. Ali evo, imamo poziv. Dobro večer, se čujemo. Dobro večer. Odakle nas zovete? Zovem iz Gajića. Iz Gajića, evo, da. Gajić iz Baranje, recite, imate li kakvo pitanje, poruku za našeg gosta? Pa evo, ja Gudelja znadem iz vojske, bio je igrat nogomet u Gajiću kad je bio u vojsi, Vinko. Čuli smo se jednom i bilo bi mi drago da dođe u Gajić jednom. Evo, dobro večer, evo, Vinko, drago mi je, baš bit će mi posebno zadovoljstvo kad odradim prigodu da dođem. Inače sam ja često ovdje, evo što ste spomenuli, koja je to veza davnih 80 i nešto dolaska u bivšu vojsku koja je bila ovdje. Zato sam stekao puno, puno prijatelja. Ono što je Osijek i Slavonija, to je posebno, govorim o duši, nije to sada Gorinsko, nego je u tom vremenu sam do dan danas stekao puno prijatelja, doživio sam Osijek i Slavoniju na jedan stvarno poseban način. I evo, kad sam prije 5 godina dolazio Osijek, dovodeći kćerku Ivanu na upis na akademiju, Umjetničku akademiju Osijek, možete zamisliti, jer uopće nisam znao gdje je akademija, onda sam se oslužio vojsku. Znači, to je situacija koja, evo, jednostavno jedna spontana, ništa nije slučajno. Evo, mi je posebno drago, 2 godine članica ansambla HNK. Alo. Ja sam... Da, recite. Alo. Recite. Pa evo, ja sam ga nazvao na telefon, imam njegov mobitel, čuli smo se prije godinu dana. Pa volio bi da se čujemo, nazvat ću ga sutra, preko sutra, pa se dogovorimo malo da dođe do Gajića. Može. Evo, može. Dogovoreno je veza Slavonija i Baranja se proteže. Ja sam htio reći da sam ja i prije volio kazalište i zapravo tri u ovom trenutku mog djelovanja životnog puta, tri prostora u kojem mene praktički produhavljava, to je crkva, to je kazalište i škole.
mogu reći samo kako sam vezan praktički za Osijek i za kazalište i za nogomet, da Hrvatsko narodno kazalište Osijek ima izuzetnu tradiciju, to znamo svi, da je bilo puno dobrih glumaca i da je to jedan brend koji je izuzetan u ovom trenutku, isto kao i nogomet klub Osijek. Isto tako sam bio prije dva dana u Vinkovcima i posebno žao kad sam vezan i za Vinkovce gdje imam isto tamo puno prijatelja, da Cibalija koja je u drugoj ligi zaslužuje po svemu i po tradiciji praktički da bude članica prve lige. Prema tome, evo, to je na jedan način toliko ono od mene iskreno koliko želim praktički da ova, ajmo reći, i kazalište i nogomet klub Osijek, pa evo da vidimo od dva brenda Osijeku i Cibalija gdje jednostavno zaslužuje ono mjesto koje zaslužuju, a to je da budu Osijek da bude stabilan prvoligaš u smislu rezultata i kontinuiteta, da kazalište isto tako bude ono gdje pripada zapravo djeluje Cibalija da bude članica prve lige. Evo da se vratimo u reprezentaciji. Eto, vi ste gotovo puna dva desetljeća bili u funkciji, u sustavu, u toj piramidi čiji vrh treba biti seniorska naravno reprezentacija Hrvatske. Kako gledate, eto, da malo povežemo te priče, u Hajduku je to specifično, evo, svoje dobro ste bili i vi, ili je bio Slaven Bilić, ili Igor Štimac, ili sada nedavno Igor Tudor, pa i paralela sa reprezentacijom, da su odmah tako dobivali bez nekog dužeg staža kojeg vi imate iza sebe, eto, punih 18 godina i prije toga trenerski po klubovima, da su dobivali odmah prilike. Mnogi od njih su, tako kažem, izgorili, ali evo, kako gledate, evo, Niko Kovač je iz mlade reprezentacije kratkog staža uskočio u seniorsku i recimo da sad to ide vrlo dobro ili solidno. Eto. Pa ja bih rekao ovako, da je u Hrvatskoj specifično, na jedan način se pokazalo od Slavena Bilića, pa Ciso Kanča koji ima iskustvo, ne govorimo o trenerima koji su imali veliko iskustvo, Oto Barić, Mirko Jozić, pa Tomislav Ivić, govorim, pa Ćiro Blažević, Niza Stojan, to su treneri koji su imali ogromno iskustvo, napravili su rezultate svjetske. Evropske, zapravo govorimo o plasmanu, o tome ću nešto reći kasnije, par rečenica, ali mislim da je ispravna politika da bivši igrači i reprezentacije koji su praktički postali velike legende, zapravo i ostavili su velike tragove reprezentacije, da su dobili prigodu, zapravo svi su iskoristili. Slaven Bilić je izuzetno to iskoristio na način bez nekog velikog iskustva. Evo sad je, to se pokazuje u Bešiktašu na jedan način koji je to kvalitetan trener. Igor Štimac je sigurno da je vjerojatno i on ostao do kraja da bi on napravio rezultat i plasirali bi se na kraju na svjetsko prvenstvo. I Niko Kovač koji je isto tako pokazao bio lider kao nogometni kapetan reprezentacije koji je dolaskom plasirao se na završnicu i zapravo sad je opet krenio i dobro da nije bio promijenjen zapravo da je ona situacija koja je bila nakon svjetskog prvenstva. Jer zašto to govorim? Mi moramo da je mladom treneru koga vjerujemo kad su predijeli da ga podržimo jer imamo stvarno klasne igrače, imamo svjetske klase, imamo odličnu reprezentaciju, praktički da smo mi, ne znam, ili jedan ili dva puta se nismo kvalificirali na završnicu, što je jedan veliki uspjeh. Mi moramo shvatiti da je plasma na Europska svjetska prvenstva, da je to veliki uspjeh i da je to samo po sebi, znači ono što je naš ciljevi. Sve ostalo što se postigne, mislim da je to ono što je plus i da od toga ne treba stvarati tragediju, ne treba praktički stvarati jednu lošu atmosferu. Kad se dogodi, jer vi od tri utakmice u grupi možete dobiti jednog teškog protivnika ili dogodi se jedna nesreća i da zbog te situacije se ispane. Onda su problemi. Ne, mi moramo reći, plasman na svjetsko prvenstvo Evropsko daje veliku lovu, da velika lova daje ulaganje poslije ove procese koje rade u mlađim dobrim uzrastima, jer puno tih selekcija ima nacionalnih i zapravo i to je ta takozvana proizvodnja. Sustavi koje dolaze novi Modrići, novi Mandžukići i sve ono poslije Rakitići i tako dalje, zapravo to su naši ciljevi, znači plasman i to je ono veliki uspjeh, a poslije što bude to je ono iznad svega. Evo, kratkim crtama, ti neki igrači, najveći ste ih sami, mi smo ih već spomenuli, koga bi još tu spomenuli ili imali tu neka generacija svježija u tom vašem stažu izborničkom koja još nije rekla sve ili se očekuje još da napravi neki iskorak na tom klubskom, odnosno reprezentativnom međunarodnom planu? Ja mogu reći ovu generaciju koju sad prošlo vodio, to je generacija 96, generacija, pa da ne govorim, 18 generacija. Evo, sad bih spomenio
i generaciju, govorim ova zadnja generacija 96, to je od Halilovića, Roguljića, evo mali Čaleta, mali, ja govorim mali, koga sam praktički stavio, igra već za prvu momčad Salzburga. To su sve igrači koji, jedan mali Bašić Kedukov je trebao dobiti svoju prigodu, puno kvalitetnih igrača. Ima generacija i prije 95 i 94 koja generacija odlična, gdje smo napravili sjajne rezultate, nismo se plasirali, smo odigrali sa jednom Nizozemskom 0-0 u Rotterdamu, pa s Portugalom 0-0 dobili Austriju. To je generacija Kovačića, malog Špehara, koji bi posebno rekao da je izuzetno talentiran. On je igrač koji je rođeni realizator. Znači, i ovo što sad gledam je prošao jedan put od Osijeka, jer je on jedan od najperspektivnijih igrača te generacije, što vjerujem da će on i doći na svoje. I zapravo, on je Osijek koji je počinio i zabija golove, pa išao u Dinamo, pa je sad u Istri, igra dobro, dolazi u pozicije i prigode, ali taj će gol doći. Govorimo sad, tu je generacija Radoševića, Brleka, Milića, Joze Šimunovića, znači generacija koja je izuzetno klasna i dobra. Kad mi govorimo o generacijama koje sam prošao i svake generacije, rezultat ne bi trebao biti u prvom planu, kod mlađih dobnih uzrasta. Naravno, kad je rezultat dobar, mi ga moramo apostrofirati i to je u redu, ali ako se ne dogodi, jer generacija kadeta i juniora imaju svake godine kvalifikacije. A to je samo jedna generacija. To nije ni mlada, ni ja reprezentacija, da imate vi raspon od 10-15 godina, pa možete birati, imate generaciju 9-5 ili 9-6 ili 9-7 ili sad 9-8 koja ide u kadetski uzrast. Prema tome, to je samo godište jedno i to godište koje je u procesu svake godine u kvalifikacijama, jer naravno igra se prvenstvo prve lige kadeta, odnosno sa pionira, i jednostavno treba biti sretan, ali to je pokazatelj da iz svake generacije bude po jedan ili dva igrača sutra u perspektivi za reprezentaciju. To je nešto fenomenalno. A ostali će biti naravno seniorski protivci i mislim da je to proces koji nema niko u Evropi, čak ni jedna Španjolska. Evo, za sam kraj razgovora ponovo jedan kratki sukus između sporta i umjetnosti. Da spomenemo samo isto, rođeni ste u Zmijavcima kod Imotskog, ali da povežemo taj glumački dio, moramo spomenuti da ste vi kao mali isto imali prve glumačke korake. Hoćete vi sami reći, u poznatoj jednoj seriji Prosjenci i sinovi redatelja Antuna Vrdoljaka? Pa mogu reći da evo, to je bilo znači 71. godine, peti razred, birali su onaj, u Zmijavcima se snimao ta kultna serija, u napuštenim kućama, kamenim kućama, i onda su nas izabrali 5-6 boljih učenika, zaprimili smo jednu pjesmu Rugalicu, pa smo pjevali tako dalje ispred, to je bila scena, pa su nas gađali kamenjem, ja govorim da sam bio prvi kad sam pjevao, ali sam, kad su nas gađali, bio prvi koji sam pobjegao. Tako da evo, zatvara se obiteljski krug. Jel čerka Ivana eto nastavlja, odnosno pa, još produblje tu glumačku crtu? Čerka Ivana je ovdje zadovoljna i ima mlađu Đanu, moram i to spomenuti, već ga spominjemo. Ona je izuzetno talentirana, snimila je ona film u 13 godina, ona ima sad 14 godina. Film Igora Mirkovića Balavica, kratki film, je dobio puste nagrade, tako da i ona je evo sad u, šta će se dogoditi poslije srednje škole, ali izuzetno je talentirana zapravo, evo i ona je već snimila jedan film, je dobio puste nagrade, zapravo mogu reći da je to jedna kod mene dvije čerke koje su ove umjetničkim tim razmišljanjima, odnosno Ivana je već tu, a Đana se da priprema, tako da mi to je jedno posebno za mene, jedno zadovoljstvo da je sport i kultura praktički iznad svih situacija i prostora, ovo je to nešto i posebno, jer ja umjetnike i glumce smatram na jedan način da su oni posebni, gdje imaju na jedan način izražavanje, zapravo govorimo o duši, i neke posebnosti u svijetu, ne materijalno, nego onom dijelu da jednostavno su praktički u sukusu onoga svega što praktički igraju kroz predstave i ostale situacije koje se nude. Evo, gospodine Gudelj, mogli bi razgovarati cijelu večer, imamo tema jako puno, ali ja vam se zahvaljujem na dolasku na Osječku televiziju u Sportikos. Do sljedeće prilike da nam ponovo posjetite, eto da popričamo još i dalje. Hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala vama puno. Evo, cijenjeni gledatelji, za sam kraj večerašnje emisije, jedna tema, to je ženski nogomet. Razgovarali smo sa izbornikom ženske nogometne reprezentacije, Osječaninom Zvonimirom Kolakom. Pa pogledajte. Oko
okupili smo se na stadionu ovdje Dinama, sve su djevojke koje smo pozvali su se odazvale, znači 20 u rosteru imamo 22 igračice sa dva vratara, putujemo za Poreč, smještili smo u Parencijom u hotelu, znači prva utakmica je 4. sa Rumunjskom. Očekujem, pozvao sam igračice, puno njih mlađih, tako da bi ovaj naš roster reprezentacije što više proširili. Istra Kup ove godine okuplja 12 ženskih reprezentacija, vrlo kvalitetnih. Tko je još u skupini sa Hrvatskom? Prva utakmica je znači Rumunjska, druga utakmica je Poljska i treća je Sjeverna Irska. Sve su te reprezentacije bolje rangirane na UEFA-inoj listi. Kakva su očekivanja u rezultatskom smislu? Evo ovako, mi smo smješteni u tu grupu C, znači to su najlošije rangirane reprezentacije, a ove su isto jače od nas. Mi smo sad trenutno 35. u Europi, a šta očekujemo? Očekujemo da pružimo maksimalan otpor, da cure odrade ono što ćemo se dogovoriti i da budu sve utakmice u jednom maksimalnom odazivu, znači maksimalan borbenost, htjenje, volja i sve ostalo, i za toga bez obzira sigurno će se pojaviti kvalitetniji rezultati nego što su bili. Evo, kao i prethodnih godina, najviše reprezentativki upravo iz vašeg kluba, ženskog nogometnog kluba Osijek, ovog puta ste ih pozvali 7, koje su te sve djevojke, i još su tu 2 koje su praktički spremaju se za opraštaj do reprezentacije. Da, bo iz Osijeka ovako je znači dio ovih reprezentativke koje su i bile i prije. Znači to su vam Jošćak, Baban, Nevrkla, Šalek, Lojna, Maltašić i ove dvije djevojke, i Anderlić, pardon, i dvije djevojke koje se opraštaju, to su Vanesa Zlosa i Dragica Cepernić. Evo, recite, ostavili ste ostatak ekipe tu u Osijeku, nedavno ste počeli pripreme ŽNK Osijek, imali ste jednu prijateljsku provjeru protiv borce iz Banja Luke, visoka pobjeda 15:0. Po povratku sa ovog reprezentativnog okupljanja, kakva su očekivanja u nastavku sezone? Igrali smo i jednu prijateljsku utakmicu sa Crvenom zvijezdom, to smo dobili 4-1. To je međuvremeno bila utakmica. Međutim, vraćamo se u srijedu i prva utakmica, odmah letimo za Dubrovnik. To je dogovorena utakmica u nedjelju 15. igramo u Dubrovniku. Šta očekujemo? Očekujemo normalno, koji svake godine, osvajanje znači prvoga mjesta u nacionalnom prvenstvu i osvajanje kupa. Znači dvostruku krunu. Mislim da bi trebali također i ove godine imati, ali i ostale su se ekipe, koliko vidim, malo pojačale, pa će nam ove godine, nadam se, biti i teže, a što ujedno znači da će biti kvalitetnijih utakmica, da ćemo dobiti kvalitetnije djevojke iz drugih klubova. Hvala putno i sretno u reprezentaciji u ženskom nogometnom klubu. Hvala tebi, Dado. Bog. Cijenim gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem Sportikosu. Nadam se da je svatko od vas našao neki dio svog nogometnog kolača koji ga je zadovoljio. Ja bih vas pozvao da nam se javite putem društvenih mreža ili naš poznati mail sportikos@ostv.hr sa svojim pitanjima, predlozima, komentarima. A ja bih vas pozvao na sljedeći sportski susret na istom sportskom terenu, to znači sljedeći ponedjeljak od 18:30. Hvala još jednom na pozornosti i doviđenja.